Idemo i protuzračnu obranu, jačat ćemo hrvatsku kopnenu vojsku, jačat ćemo hrvatsku ratnu mornaricu. Ja bih rekao da je sada ključni veliki projekt za ovaj mandat, a to smo u konačnici rekli u našem izbornom programu, da hrvatska ratna mornarica sada dolazi na red. Moj veliki prijatelj koji je nedavno otišao u mirovinu, Ivo Rafaneli, je na neki način poticao na jednak način kao što je Damir Krstičević, a i pripadnici Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, kako su zagovarali jačanje i kupnju novih aviona. Tako smo u brojnim razgovorima s njim i sa njegovim suradnicima svjesni da je vrijeme da uz više namjenske avione imamo i više namjenski brod. I to će biti sljedeći veliki projekt naše treće vlade za jačanje Hrvatske vojske. Nisam imao kad. Imali smo uži kabinet, imali smo konferenciju o transeuropskim prometnim koridorima. Vidjeli ste da je Hrvatska na 4 koridora, zahvaljujući aktivnostima naše vlade. Samo smo mi i Njemačka na 4 europska koridora. To je ogroman iskorak naprijed. Nikakve autoceste do Siska, do vršetka koridora 5C, druga cijev tunela Učka je tu. Evo samo u Istarsku županiju, Istarski ipsilon i druga cijev tunela Učka uložili smo u vremenu moje vlade 600 milijuna eura. A da ne govorimo 70 milijuna eura u gradu Rijeci, čuvene ceste DC403 koja prolazi ispod brojnih gusto naseljenih dijelova Rijeke i praktički vas sa obilaznice dovodi u brodogradilište. Dakle, ulaganja koja smo učinili u promet su ogromna, a što se tiče suradnje sa Francuskom, ona je itekako sadržajna. Mi smo sa predsjednikom Macronom učvrstili naše strateško partnerstvo. To partnerstvo inače krenulo 2010. Ja sam se tada taman vratio sa mandata iz Pariza, bio sam zamjenik veleposlanika i pripremali smo taj sporazum. Potpisala ga je tadašnja predsjednica gospođa Kosor sa francuskim premijerom Fionom. Stupanj povjerenja, razumijevanja, pa u konačnici realizacije ovakvog projekta je dignuo naše odnose na razinu koja je bila nezamisliva i to je itekako važno. Francuska je danas unutar Europske unije jedina stalna članica Vijeća sigurnosti, jedina nuklearna sila. Tako da je to partnerstvo dobro, temeljito, promišljeno i svrhovito u smislu zaštite hrvatskih nacionalnih interesa. Je, tu ima ona nekakva indeksacija i PDV, ali sve je to u okvirima koji su nosili. Dakle, šta je poanta? Hrvatska je mogla ovo sebi priuštiti kad smo bili dovoljno ekonomski i financijski snažni, plus dinamika u krajnjoj liniji i prelaska u vlasništvo samih zrakoplova, pa i isplata svih tih tranši je rađena na način da ne utječe na hrvatski javni dug, a time smo zadržali Hrvatsku u okvirima onih kriterija koji su nam bili bitni za članstvo u europodručju. Dakle, možda se na prvu ne vidi, ali proces kupnje Rafala i proces primanja Hrvatske u europodručju je bio komplementaran i paralelni proces o kojem smo mi jako puno i detaljno vodili računa i zato sam danas i rekao, to je bio i zahtjevan stručni posao u smislu onih koji se razumiju u zrakoplovstvo, dakle tehnički i stručan, da odaberemo najbolje moguće avione za Hrvatsku. Vrlo zahtjevan pravni posao sa međunarodnom dimenzijom, sa pravnom dimenzijom, plus financijska vrlo precizna arhitektura da se to isplati u rokovima kako su dogovoreni, a da se to možemo priuštiti, to smo ostvarili.